Bivši učesnik Realitija zadruga Dino Dizdarević podelio je na Instagramu radosne vesti pa je obelodanio da će uskoro postati otac. On i njegova izabranica čekaju prinovu pa je sada uzeo plave i roze balone. On se snimao u kolima i sve vreme se smeo pa su čestitke prštale na sve strane. Podsjećamo Dino Dizdarević prvog dana 2024. godine podelio je srećne vesti putem svog profila na društvenoj mreži Instagram. On je uslikao svoju lepšu polovinu i saopštio da je izgovorila da. Na fotografijama su oni njegova izabranica na smeni pozirali, a ona je pokazala prsten koji je Dino odabrao da krasi njenu ruku. Poznato je da je Dizarević više puta na društvenim mrežama najavljivao da je spreman da se ženi, a izgleda da su mu sad se konačno snovi ostvarili. Pa je na ruci njegove devojke zasijao prsten. Iako niko nije očekivao da će tako brzo stati na ludi kamen, to se ipak desilo. Pa je bilo i onih koji su bili iznenađeni. On se snimao u kolima i sve vreme se smeo, pa su čestitke prštale na sve strane.